Dakle, govorili smo i ukazivali na činjenicu da za razliku od drugih država članica Europske unije koje imaju pad kredita, u Hrvatskoj u zadnje vrijeme imamo porast kredita i pogotovo je to izraženo kod gotovinskih kredita, onih koji se uzimaju da bi ljudi premostili svoje svakodnevne životne troškove. Da, imamo rješenje, o njemu smo više puta govorili. I ono je u stvari jednostavno, a to je Vlada mora raditi, konkretno raditi na povećanju plaća i na povećanju mirovina. A ne na način kao što se to sada događa, da je proračun u 7 godina narastao za 100%, sa 16 na 32 milijarde eura rashodovna strana, a da su istovremeno penzije rasle tek nešto preko 40%. Dakle, rasle su 2,5 puta sporije od proračuna. Mirovine rastu sporije, od debelo sporije od inflacije hrane. I normalno je da ljudima svakodnevni život postaje sve teži. Dakle, jedini način da se konkretno i kvalitetno izborimo protiv tolikog broja ljudi pod blokadom je da osiguramo da ljudi mogu normalno i dostojanstveno živjeti, a to se ne može postići bez povećanja mirovina i plaća. Treba se još na neki način pokušati zakonski ograničiti taj rast tih dugovanja koji sad... E sad kad idemo dalje, onda moram i ući u detalje. Da, postoje određeni mehanizmi. Mi smo nekoliko puta i prije 4 ili 5 godina i sada smo ponovili, uputili u proceduru prijedlog izmjena zakona o obveznim odnosima koji bi trebao regulirati način na koji se vrši obračun u slučaju naplate u ovrhama. Dakle, vi u Hrvatskoj danas u ovom trenutku imate dugove koji su po prirodi stvari vječni. Zašto? Zato što onaj dio koji može biti predmet ovrhe, od primanja građana, bude dovoljan tek za podmirivanje kamata na dug. Zbog toga je potrebno promijeniti način na koji se uračunava plaćanje u ovršnom postupku, da se 50%, prije svega to treba biti u potrošačkim odnosima, ne u trgovačkima, naravno, ali govorimo o potrošačkim odnosima, odnosima koji se tiču građana koji su kupili neku stvar, koji su u kreditima i tako dalje. U potrošačkim odnosima 50% mora ići na glavnicu, a ostalo na kamate i troškove i tako dalje. Na taj način ćemo osigurati da se dugovi mogu vratiti. Prije nekoliko mjeseci mi je pristupio jedan gospodin, razgovarali smo o tome, kad mi je dao svoje podatke o tome koliko iznosi njegov dug kojeg plaća 7 godina, izračunao sam da je ovakav sustav na snazi, on do danas podmirio glavnicu i više ne bi dugovao. Nažalost, on danas duguje gotovo 90% glavnice sa kojom je ušao u ovrhu. A znate što je ironija? Vladajući kažu ne, to bi narušilo poslovne odnose i tako dalje. Prije nego što se ovršni postupak pokrene, i vi i ja smo potpuno slobodni kod svakog plaćanja reći na što se to plaćanje odnosi. Pa ja kada plaćam neki dug mogu napisati da se on odnosi samo na glavnicu, a ne na kamate i troškove. Ta dispozicija mi se dopušta kada plaćam sam, a u ovršnom postupku ne. I upravo zato dolazimo u situaciju da imamo te vječne dugove. I da, kad me pitate da li se šta može napraviti, prvo i osnovno je borba za povećanje plaća i mirovina. Ali onda kada govorimo o trenutku kada do ovrhe dođe, a ovo prvo je važno da se spriječi da do tih ovrha uopće dolazi, onda moramo promijeniti način na koji se plaćanja uračunavaju.